trebamo sjesti i razgovarati o tome. Ako ne možemo već čekati sve više, onda to trebamo napraviti. Ono se moramo naći, vi to morate prodiskutirati, međusobno zajedno. Ne da se to konstatira kod Svetlane, ne da se to konstatira ne znam kod koga još, i da onda dalje ne može to na tome stane. Nego da vidimo šta je to moguće napraviti. U Markušici su nešto napravili, u Kneževini su nešto napravili, hajdemo vidjeti da li je moguće i na drugim mjestima to graditi. Tamo gdje ima malo ljudi, gdje ima 20-30 Srba, zna se šta se može napraviti. To je relativno jednostavno. I trebamo mu i pomoć. Ali ovdje gdje još uvijek ima vitalnog stanovništva, to moramo vidjeti kako da promijenimo. Mi ćemo sami razmisliti, ali vi morate razmišljati o tome. Ono što se nama čini jeste da, zato smo dogovorili neke od naših mlađih članova, kao što je Vladimir, kao što je Jovan, David je već tu, kao što je naša mlada kolegica koja je iz Darbe i radi u zajedničkom vijeću općina, i neki drugi koji nisu mogli zbog obale da doći, jer sa vaše područje su vaše županije, jeste da se uključe da čuju šta su problemi i da zajedno s njima raspravljate i da pokušate napraviti neku vrstu tima koji će te stvari raditi. Neki od vas su zaposleni svojim poslovima, neko je zaposlenik, neko je načelnik, neko ima neke privatne poslove, pa to ne stiže. Ali, ako se podijelite i organizirate i prepoznate način rada i ciljeve koje želite postići, mislim da se može nešto napraviti. A mi ćemo sa naše strane vidjeti kako da programima SMR-a, prosvjeta i ZDO-a stignemo do vaših sredina,